Dobar večer svima, dobrodošli na još jednom krug. Današnje izlaganje održat će Matija Kapović, izvanredni profesor socijalnu lingvistiku. Naslov vidite, Zagrepčani standardna hrvatska akcentuacija. Dobro večer, dodao sam još ovaj nedostižni standard, o čemu će nakon biti riječi. Ovo neće baš biti tipično hrvatsko predavanje na predavanjima u Hrvatskoj na tematiku ovoga bi obično bilo neko plakanje, kako niko ne uči, loše se u školama predaje. Nismo dobro naučili standard se uvijek mora učiti, dakle tu neće biti ništa od toga, dakle nešto posve drugačije. Krenimo redom, dakle, zagrebački govor zapravo predstavlja danas svojevrsni kontinuum, dakle od nekog najarhaičnijeg govora, recimo, koji se otprilike može predstaviti ovom knjigom Thomasa Magnera, koju vidite s lijeve strane iz 66. Zagrebački dijalekt, gdje on zapravo pisao, tad se još to nije znalo, opisuje govor stare zagrebačke jezgre, dakle govor recimo Gornjeg grada, Tkalčićeve, pa tamo onda malo okolo toga. Nije slučajno da je baš Amerikanac došao opisati zagrebački govor, zato što je općenito na našem području, dakle mislim i na Hrvatskoj, na čitavu bivšu Jugoslaviju, zapravo uz neke iznimke, dakle značajnih gradova manjih poput Dubrovnika, gradski se govori u principu nisu opisivali. Ako jesu, to se radilo na onaj tradicionalni dijalektološki način, znači nađete dvije babe i onda ili ste izvorni govornik i onda to opišete. Dok se u modernoj lingvistici se urbana dijalektologija se na drugi način provodi, dakle ona je primarno sociolingvistička, dakle pokušavaju se nekakve jezične karakteristike povezati sa nekim društvenim obilježjima, dakle gledajte kako govore muškarci, žene, ovisno o društvenom statusu, po obrazovanju i tako dalje, dakle to nešto je popularno. U Americi je recimo izmišljeno sa Williamom Labovom, dakle tamo u 50-ima, 60-ima, a onda u 60-ima, ranijima 60-ima bilo još nekih prije toga predstavnika, a onda se kasnije širi po cijelom svijetu, kod nas zapravo još nije baš došlo. S druge strane, s desne strane imate izdanje Zagrebački kaj Instituta za hrvatski jezik, jezikoslovlje iz 93. Jako dobra knjiga, dakle tamo imate opis ne samo, dakle tamo imate opis, dakle to je recimo tradicionalni, uglavnom tradicionalni dijalektološki opis, a tamo su opis i govor stare jezgre, govor periferije Zagreba, dakle tipa Trešnjevke i tako, koji je bio malo drugačiji od ovoga govora jezgre, danas se to dosta izniveliralo. Govor prigradskih naselja, dakle Šestina, Vrapče i tako dalje, koji je bio baš onaj pravi ruralni kajkavski. Isto dosta dobra knjiga, dakle tu je nekakav recimo opis toga zagrebačkog govora, tako da nije da baš nema opisa, bilo još nekih radova, dakle pisalo se i o tome, iako je općenito gradski, znači nije da baš zagrebački govor nije opisan, ali nije na ovaj sociolingvistički način. Što se tiče stanovništva Zagreba, dakle tu je prema zadnjem popisu nešto manje od 800.000 ljudi, međutim nešto malo više od njih pola su rođeni u Zagrebu, dakle većinu tih koji su rođeni u Zagrebu možemo smatrati predstavnicima zagrebačkog govora, dakle ovi ostalih 50% zapravo ne mogu ići u takvo neko istraživanje, velik broj njih su zapravo ovi novoštokavci, što ćemo vidjeti da je dosta bitno u okviru ove teme, ali znači oni ne bi ulazili zapravo, ne mogu se lingvistički smatrati da govore zagrebačkim govorom, dakle to su drugi sistemi, tako da broj nije baš toliko velik za Zagreb. Dobro, kao što znate, standardni hrvatski kao i općenito standard u nama susjednim zemljama štokavskima je štokavski standard, znači koji ima 4 naglaska, dakle ograničeni tonski jezik,
ograničeni tonski sistem. Standard naravno odnosi se i novoštokarski, i morfološki, i fonološki, i prozodijski, iako te sve razine nisu iste. Dok se u Zagrebu, dakle, tradicionalno izvorni zagrebački govor je kajkavski, međutim, kao što sam rekao, to je kontinuum, dakle, od ovoga klasičnog govora stare jezgre, kojim još ljudi govore, dakle, to nije nešto što ne možete čuti. No, taj kontinuum ide, dakle, od tog nekog starog zagrebačkog, koji je još, recimo, tu je tako konzervativan arhaičan, pa do nekakvog govora koji je više manje morfološki, sintaktički, može biti skoro i potpuno jednak standardu, ali ima, to je s nekakvom općem govornom jeziku, dakle niko neće baš govoriti u Zagrebu što, na primjer, uvijek, nego će što biti uglavnom nenaglašeno, odnosno u odnosnom, kao u govornom štokavskom, uglavnom u odnosnoj funkciji, ali će imati, znači ono što će ga karakterizirati kao zagrebački, će biti ponajprije prozodijski, dakle da ima dinamički naglasak, dakle naglasak tipa engleskog ili njemačkog, dakle gdje se razlikuje samo silina, dakle da se riječ ima silinu na jednom mjestu, dakle kao u engleskom, njemačkom ili ruskom, dakle u riječi voda je naglasak na prvom slogu, u riječi vojnik je naglasak na drugom slogu i to je jedno što je razlikuje, dakle nema nikakvih uzlaznih, silaznih dužina ničega, dakle nema ni distinktivne dužine. Znači, kontinuum ide od tog jako arhaičnog u okviru nekakvog zagrebačkog govora, pa do toga što je, osim tih nekih prozodijskih i fonoloških karakteristika, vrlo slično standardu. Naravno, to po čemu se razlikuje zagrebački od standarda, dakle to je trivijalno, to znate svi, dakle zagrebački ima kaj šta što, dok standard ima samo što, zagrebački ima posao, može biti posao, standard ima posao, zagrebački sad opet ovisno o tome koji dio kontinuuma ideju ili idu, standard ima idu, leksičke razlike tipa plac, tržnica i tako dalje. Ja tu kad govorim o zagrebačkom, ne govorim o onom sad nekom dijalektološkom smislu, sad da je zagrebački je samo kaj, realno se u Zagrebu ne govori samo kaj, nego se govori šta i što. I realno se govori svašta, dakle taj kontinuum je dosta velik. Dakle, ja pod zagrebačkim podrazumijem sve što se spontano upotrebljava u nekakvom suvremenom gradskom vernakularu, a što upotrebljavaju govornici rođeni u Zagrebu, koje drugi govornici rođeni u Zagrebu prepoznaju kao Zagrebčane. Dakle, to može teoretski biti neko ko nikad ne govori kaj, ali ako ima recimo dinamički naglasak i neke druge fonološke karakteristike koje ćemo spomenuti, dakle to je po meni zagrebački. Dobro, to je znači razlika između službenog novoštokarskog standarda i zagrebačkog naglaska. Dakle, u novoštokarskom, pa onda u standardnom jeziku se razlikuju, dakle, slava, lađa, magla, trava, kokoš, dakle sa kratkosilaznim, dugosilaznim, kratkouzlaznim, dugouzlaznim naglaskom i još može biti za naglasna duljina, dok u Zagrebu ničega od toga nema, dakle imate slava, magla, trava, sve se jednako ostvaruje, samo je mjesto naglaska bitno, dakle silina tipa engleskog ili ruskog. Može se govoriti kraće i duže, dakle to ovisi, fonološka dužina nije distinktivna. Kod nekih govornika može biti, dakle, izvorno je onaj govor periferije tipa trešnjevke i tako izvorno imao dužinu, dakle još neki govornici imaju, danas je to rubno, dakle danas je to uglavnom iznivelirano, tako da većina ljudi koji se rode u Zagrebu govore ovako, dakle sa silinskim naglaskom bez fonološke dužine. Naravno ima iznimaka, dakle možete imati ljudi kojima je, ne znam, neko mama iz Dalmacije, pa onda oni mogu govoriti štokavski, mogu imati to negdje u glavi, mogu po potrebi tako govoriti i tako dalje, ali to je možda nekih 5% ljudi. I te koji tako govore, dakle oni se ne ubrajaju
oni ne dolazi do u Nike zagrebačkog. Dakle, jednostavno to je drugi sistem, ne se gledati ovog. Naglasni sistem zagrebački je jednostavniji od novoštokholmskoga. Prvo, nema toliko smjena, recimo prema ovom standardnom u drugom redu gdje imate kokoš, kokoši i kokošima, što je u novoštokholmskom je uobičajeno, znači tu Zagrebu kokoš, kokoši i kokošima, dakle neće se mijenjati. No, može biti ugovoreno i u štokholmskom da se ne mijenja, ali u štokholmskom je to puno uobičajenije da se mijenja, dakle nije neobično. Tako je on bio u standardu. Naravno, postoji naglasak može biti mobilan i u Zagrebu. Dakle, imate primjer ovo imena, što je bio genitiv jednine, i genitiv množine imena, što je bilo u standardu imena. Međutim, to se u Zagrebu počinje ujednačavati, pa dobivate da se govori imena i za genitiv jednine. Dakle, dolazi do izjednačavanja toga, dakle, do neutralizacije tih razlika. Dakle, to je još promjena u toku, dakle, to još nije nestalo, ali moguće da će za 50 godina da više te razlike neće biti. Međutim, zagrebački ipak nema predvidljiv naglasak. Dakle, on nije slobodan kao u ruskom, gdje možete imati naglasak u ovim riječima tipa voda, možete imati, recimo, voda će imati naglasak na kraju, a recimo riječ, šta ja znam, karova će imati riječ na drugom slogu, a neka će riječ biti mogu imati na prvom slogu. U Zagrebu tu nema, recimo, ako imate riječ tipa voda, mora biti na prvom slogu, međutim postoji opreka po mjestu naglaska, dakle imate, recimo, plakat, to je glagol plakati, imate plakat, dakle to je imenica plakata. Dakle, mogu postojati takve ili misle šta ja znam, gotovina kao prezime i gotovina kao keš i tako. Dakle, ima takvih primjera, čak se i neki novi stvari. Dobro, u sociolingvistici je bitan pojam prestiža. Prestiž se često veže sa standardnim jezikom, odnosno preciznijim dijalektom. Dakle, sociolingvistici se često standardni jezik naziva standardnim dijalektom, upravo da bi se naglasilo to da to nije nešto posebno odnosno na obični dijalekt, nego da je samo službeni dijalekt. Dakle, prestiž se veže sa standardnom, tako da, kao što ćemo vidjeti iz ovoga istraživanja, odnosno izlaganja, službeni standard, dakle ovaj novoštokholmski naglasak, ima prestiž. Dakle, to možete vidjeti po tome kako, recimo, mnogi Zagrebčani govore na fakultetu. Dakle, malo će, vidjet ćemo poslije kasnije, poslije će vidjeti kako, naglasak će malo mijenjati u nekim formalnim situacijama da bi više nalikovao na standard. Međutim, taj prestiž vrijedi za nekakav delokalizirani novoštokholmski. Dakle, ako imate novoštokholmski iz, šta ja znam, Mostara sa vrlo ili iz nekog sela sa vrlo istaknutim regionalnim karakteristikama, dakle to će onda zvučiti kao nekakav seljački naglasak. Dakle, novoštokholmski, ovisno o tome kako se ostvaruje, koga ostvaruje, u kojim prilikama, može zvučiti kao po navodnicima seljački naglasak, dakle kad ima taj regionalni prizvuk, a može zvučiti i prestižan, dakle ako ga šta ja znam, neki glumac kad glumi Šekspira, pa onda govori tim klasičnim standardom, dakle to može zvučiti vrlo, ili neki speaker u dokumentarcu, to onda može zvučiti vrlo svečano. S druge strane, zagrebački naglasak kao govor glavnog grada također ima prestiž, nedvojbeno. U mnogim zemljama zapravo se standardni dijalekt se zasniva na govoru glavnog grada. Kod nas nije tako iz različitih povijesnih okolnosti koje sad ne možemo ulaziti. Međutim, svejedno govor glavnog grada, s obzirom da glavni grad su obično najveći, centar svega i tako dalje, imaju prestiž.
Zagrebački svakako ima prestiž u neformalnim situacijama, dakle tu kada snimate Zagrepčane kako govore tipa na ulici i slično, dakle tu će biti zagrebački naglasak koji dakle definitivno opišete, bit će ga 100%, dakle uvijek će biti tako. To se može vidjeti recimo po stigmatizaciji u osnovnim i srednjim školama, dakle to ako ne govorite zagrebački u Zagrebu u školi, dakle to je bit ćete jako stigmatizirani, dakle to je, ne znam da se promijenila možda situacija od kada sam ja išao u školu, ali mislim da nije. To se kasnije mijenja kako ima puno doseljenika, dakle skoro 50% stanovništva nije rođeno u Zagrebu, onda među odraslima te stigmatizacije zapravo, iako zagrebački srednja ima prestiž, ta stigmatizacija se gubi jer jako puno ljudi nije iz Zagreba, tako da jednostavno se ne može toliko navoditi, to jest ima više nekakve tolerancije. Međutim, vidimo taj prestiž i u neformalnim i u formalnim situacijama, dakle, tipa u nekom razgovoru neformalnom kod kuće ili na ulici, ali i u medijima. Primjer dvaju voditelja s televizije, znači gdje jedna voditeljica, oboje su novoštokavci izvorno, međutim kada u javnim nastupima na TV-u gdje bi se očekivalo da će govoriti standardnom, sve im ulazi zagrebačko mjesto naglaska, jer to doživljava kao prestižno, tu žive i doživljavaju čak i u situacijama gdje bi se očekivalo standard, doživljavaju kao prestižno, pa onda možete čuti ponizi, ispričavam, ili recimo napraviti, izvukli, uz recimo štokavske mjesto naglaska tipa zauzimate program, umjesto zauzimate program. To je naravno štokavska aproksimacija zagrebačkog, jer ostvaruje se sa štokavskim prozodemima, dakle u Zagrebu se ne bi to ostvarilo ponizi, ispričavam se, ne bi ostvarilo sa dugosilaznim ni napraviti sa kratkosilaznim, nego bi se ostvarilo sa zagrebačkim silinskim naglasom, dakle ponizi, ispričavam, napraviti, dakle, ali to je nekakva aproksimacija. Većina imate novoštokavaca koji dođu u Zagreb pa u potpunosti preuzmu zagrebački govor, a to je manjina, dakle to je otprilike jednako kao ovima koji se rode u Zagrebu pa onda ne govore zagrebački, dakle ima toliko i tih, imate slučajeva da dođu Splićani u Zagreb pa počnu govoriti zagrebački, ali to je manjina. Primjer je recimo naš profesor Pupovac, on ima štokavsko mjesto naglaska uglavnom, ali to je dinamički naglasak, dakle on je izgubio u potpunosti tonove štokavske. I takvih primjera ima više, dakle nije on jedini. Dobro. Sad, kako Zagrepčani govore standardom? Jedan primjer, fakultetski obrazovana Zagrepčanka, 44. rođena, snimano je prije 6 godina. U neformalnom govoru, dakle, snimano je sat vremena govora, imala je 100% zagrebačkog naglaska. Dakle, svi su naglasci bili na onim mjestima na kojima biste ih od prosječnog Zagrepčanina očekivali. Dakle, ništa nije tu odudaralo. Bez obzira na snimanje, dakle, bez obzira na diktafon na stolu, bez obzira na razgovor s nepoznatim ljudima, najnormalnije je govorila zagrebački. U socijalnoj lingvistici je poznato da se pri čitanju dolazi do formalnijeg izgovora, odnosno do približavanja standarda, i to se jako dobro vidi i kod Zagrepčana. Naime, to bi trebalo vidjeti koliko Zagrepčana drugačije izgovara riječi kada čita, ali evo ova tu gospođa je promijenila naglasak, dakle od 100% zagrebačkog naglaska, u čitanju je se taj postotak zagrebačkih naglasaka, dakle u onim riječima gdje se on razlikuje u standardna mjesta naglaska se smanjio, dakle na to da je imala 76,67
zagrebačkog naglaska, ostatak je bio standard. Dakle, imala oko 23% standardnog mjesta naglaska i to je izgledalo ovako, dakle u govoru neformalnom je govorilo recimo ovaj režiser koji je to postavio, on to može postaviti u kazalištu. Dakle, imate režiser postaviti, dakle, se na zagrebačkim mjestima naglaska, gdje se očekuje zagrebačko mjesto naglaska, međutim u čitanju iz govora podižu se javne zgrade i organizira se javni prijevoz. Dakle, imate organiziraš, što je zagrebačko mjesto naglaska očekivano, ali imate podižu se, dakle što je umjesto zagrebačkoga očekivanoga podižu se, što je jedini naglasak koji bi se spontano u Zagrebu izgovorio. Izgovara se podižu se jer je formalna situacija i naglasak se približava standardu na način da se u recimo kod nje u tako 20% slučajeva pomiče mjesto naglaska na standardno mjesto naglaska. Dakle, na taj način se šalje poruku da govori malo formalnije. Kako zvuči ta zagrebačka aproksimacija standarda? Dakle, ako se u Zagrebu kaže kolač, dakle, naglasak na drugom slogu, silinski naglasak, standardno je kolač, dakle, sa kratkouzlaznim iza naglasnom duljinom. Zagrebačka aproksimacija standarda će biti kolač, dakle, samo će se mjesto naglaska pomoći na početak, ali će se na tom mjestu, što je standardno mjesto naglaska, će se naglasak ostvariti kao uobičajeni zagrebački naglasak, kao silinski naglasak na prvom slovu. Zašto? Zato što je jednostavno apsolutno nemoguće da će neko ko ima organski dinamički naglasak, da će on sad tu u govoru standardom usvojiti opreku silazno uzlazno za naglasne duljine, dakle to se jednostavno ne može dogoditi. U školama se da to ne možete iz medija usvojiti, tim više što u medije nemate svašta, dakle nemate samo, dakle imate ljudi koji na razne načine govore i one koji govore, neki novoštokavski i oni koji ne govore. U školi se to ne uči, niti bi imalo smisla to učiti, dakle to bi trebali, ne znam, godinu dana samo to učiti i opet je pitanje bi li svi to usvojili, niti bi to imalo smisla jer nema neke komunikacijske potrebe da se to uči, predem tako formalno propisano. I većina govornika, vjerojatno i da se to podučava, ne znam koliko ne bi mogla to naučiti. Vidite potom što ako gledate kako kroatisti govore, ovi koji su recimo iz Zagreba. Ima par primjera gdje su neki naučili koliko toliko izgovarati novoštokavski riječi, dakle ima primjera, ima na našem faksu čak i nekroatista koji to mogu, ali to su već nekakvi poluprofesionalni govornici, ljudi koji se na neki način bavaju time i tako dalje, ali većina čak i njih će govoriti zapravo na ovaj način. Čak i oni koji govore morate strogo govoriti standardno jer propašće svijet i tako dalje, čak i oni to ne znaju. Što nije ništa neočekivano, ali malo glupo da onda tako da govore jedno, a da sami to zapravo u praksi ne mogu realizirati. Nisu oni krivi jer se to prosječni govornik to ne može realizirati, ali ne bi trebali to govoriti. Sad razlika u mjestu naglaska između novoštokavskog, odnosno standardnog naglaska i zagrebačkog, ima ih dosta i nisu uvijek tako jednostavne i ne moraju biti tako uvijek da se zagrebački da je štokavski više ulijevo, da je zagrebački više prema desno, dakle nije uvijek tako, imate tu recimo drugačije primjere. Standard autobus, zagrebački autobus, standard životopis, zagrebački životopis, iako nekad i u riječnicima standarda isto pišu ga mogu na prvom slogu pisati, standard dalekozor, zagrebački dalekozor. Međutim, ono što se sociolingvistički uglavnom percipira kao jedina opreka je upravo ovo, dakle ovo što je najčešće, dakle da je standardno mjesto naglaska ulijevo od zagrebačkog mjesta naglaska. Dakle imate primjer od tipa zagrebački junak i štokavski tu junak.
koji nastaje novoštolkarskom retrakcijom, zbog novoštolkarske retrakcije, pa se onda prema standardnom junak, kako to ostvaruju govornici novoštolkavci ili neki profesionalni govornici, onda se to u Zagrebu aproksimira tako da se kaže junak. Ne dosljedno, ne uvijek, nego recimo 20% slučajeva. Ili umjesto nalazim, se standardno nalazim, aproksimira tako da se kaže nalazim, dakle sa napravostom. Ko onda govori zapravo tim punim standardom? Dakle, govore više manje govornici koji imaju organsku novoštolkarsku podlogu, dakle koji su iz novoštolkarskih krajeva, pa im onda to bude vrlo slično ili skoro pa isto kao u standardu. I neki ovi profesionalniji govornici, tipa spikeri, neki sveučilišni malobrojni profesori, glumci i tako nešto, tome slično. Dakle, ima ljudi koji su naučili, ali u principu prosječni govornik to ne uči, nego na ovaj način aproksimira standardni naglasak. Jer to se ne može u školi naučiti. Dobro, sad istraživanje. Istraživanje se, za istraživanje je uzeto 16 Zagrebčana koji su gostovali u TV emisiji Nedjeljom u 2. Nije Maniš, neka se samo tu stavio ovako šale radi. Iako bi mogao i on biti ispitanik, on govori isto zagrebački. Dakle, bez obzira odakle su roditelji, dakle, Manić govori zagrebački, dakle, ima dinamički naglasak zagrebački, iako mu se pripisuje da je Hercegovac i tako, dakle, on bi morao ući istraživanje. Uglavnom su iz ove prošle godine, ali kako je premalo je žena, žene se manje pozivaju, odnosno manje ih je u javnom životu, iz razloga koji su valjda jasni. Moram sam onda uzeti par starijih emisija, tamo 2010, 2013, 2014, što je bilo bi sretnije da je sve ove 2 godine, ali jednostavno nema dovoljan broj žena, dakle pola 8 žena, 8 muškaraca je u tom ispitivanju. Dakle, ideja je bila da se posluša, zašto je uzeta ova tema emisija, zato što vam traje sat vremena. Tako da to imate sat vremena, dakle, govorenoga teksta, to je dovoljno da dobijete dovoljan broj primjera. I to su u principu najformalnije moguće okolnosti. Dakle, da govorite nedjeljom točno, nedjeljom u 14 sati govorite na prvom programu nacionalne televizije. Dakle, to je nešto gdje osjećate kod vas čekićem tuče po glavi i moraš govoriti standardno. Dakle, to nema formalnije od toga. Dakle, ponte da se vidi kako Zagrebčani, koje sam ja nasumično izabrao, dakle samo ljudi za koje sam znao su Zagreba, pa sam provjerio su od Zagreba, kako su oni govorili u toj situaciji, odnosno šta se događalo sa njihovim naglaskom. Problem kod ovoga naravno je da sastav govornika u takvoj emisiji nije baš heterogen. Kao što sam rekao već, manje je žena, pa onda morate malo iz prethodnih godina uzimati. Osim toga, ovi su svi, dakle, iako sam ih ja nasumično odabirao, svi su završili fakultet, jer 98% ljudi koji govore na TV ovakvim emisijama su završili faks. I svi su uglavnom, pripadnici nekakve srednje klase ili više klase, dakle tu nećete naći nekoga sa samo osnovnom školom. Dakle, to se vrlo rijetko događa se, ali vrlo rijetko. Dakle, tu u principu ne možete dobiti nekakvu tu klasnu ili obrazovnu heterogenost, dakle to tako da se istraživanje zapravo zvati na tome kako govore obrazovani Zagrebčani srednje ili više klase. Dakle, na to se ne može pokrivati sve Zagrebčane, dakle može se pretpostaviti da će, ne znam, vozači tramvaja ili kumice na placu da će drugačije govoriti ako su iz Zagreba. U ovakvim situacijama, ali oni ne dolaze baš. Nisu u takvim situacijama, tako da u tom smislu to je drugačija situacija. Sad se vratimo ono šta je zagrebački.
Dakle, određujem ga prema uglavnom prozodijsko-fonološkim karakteristikama, dakle dinamički naglasak. Iako tu isto treba reći, dakle, to je isto kontinuum. Dakle, imate ljudi koji mogu, recimo, ne možemo nikad znati kako neko kući govori, ili kako govori s babom u Dalmaciji i tako dalje, može neko imati više sistema naglasnih u glavi, ali poanta je ako govori recimo u javnosti ili bez obzira ili u privatnoj sferi, ako govori dinamičkim naglaskom, bar u nekim situacijama, onda se može podvesti pod zagrebački govor. Naravno, problem je ovo, mi sad tu ne znamo kako bi oni govorili da nisu na televiziji, ali mislim zapravo u principu znamo da bi govorili kao normalni zagrebački, ali ne možete, dakle to je problem kod ovakvih istraživanja, općenito ne možete, dakle idealno bi bilo da znamo kako su govorili njihovi roditelji, kako su oni govorili u djetinjstvu, kako su mijenjali svoj govor, da ih možemo snimati u svim mogućim situacijama, dakle to je u praksi nije izvedivo. Jer mislim, ima slučajeva gdje ljudi zapravo mijenjaju tokom života kako govore, neko počne kao mama ispita, pa počne rodi se u Zagrebu, govori recimo splitski, krene u školu ili vrtić, pa počne govoriti zagrebački, pa onda recimo kad krene na faks, onda počne ne znam, formalnim prilikama malo više navlači na nekav novoštolkavski jer je skuža da to nešto kao zvuči standardno, tako da, dakle ima tu različitih situacija. Dobro, fonološki još dakle nema č i č, to nema ni svi štolkavci i ima recimo frikativno v, a ne b, kao što se službeno standard ostvaruje, odnosno kao što neki štolkavci ostvaruju. Dakle, već to troje je dovoljno za neka, da bi se govor definiralo kao zagrebački. Kad ljudi govore na TV, onda dobijete ovakve situacije, znači ovo je primjer od jednoga od ovih, nisu baš slučajnih informanata. Dakle, recimo kaže, pa ga neko osjeti i o njemu razmisli. Dakle, tu imate ovo aproksimiranje standarda kao osjeti, ali imate i razmisli. Dakle, imate kombinaciju zagrebačkih naglasaka i ovih fake standardnih, to jest tih aproksimiranih standardnih. Ili recimo nešto napravi, ja to volim sam napraviti, dakle u napravi imate standardno mjesto naglaska, a napraviti imate zagrebačko mjesto naglaska. Dakle, to je u istoj rečenici, dakle imate jedno i drugo. Naravno, govoru tih ispitanika, ovdje se prvi put vidite njihova imena, dakle to su sve poznati likovi iz našeg javnog života uglavnom, koji su bili gosti, dakle ja sam to nasumce sam birao. Dakle, jedno je kriterij da govore ovako kao što sam rekao i da su rođeni u Zagrebu, to je to. Imate i druge zagrebačke fonološke pojave, neke od njih su, koje se javljaju unatoč tim vrlo formalnim okolnostima, javljaju se izrazito zagrebačke karakteristike. Ne samo na razini naglaska, nego na razini fonologije općenito, morfologije i tako dalje. Dakle, imate ono što je tipično za neke govornike u Zagrebu, ovdje kod više tih govornika potvrđeno, recimo realizacija i malo centraliziranije, malo niže, dakle to je kao u engleskom kad se kaže hit. Dakle, bilo, pitam, pitate, dakle, to neće biti, to se neće javiti recimo u štolkavskom ili standardu, ali u Zagrebu se javlja kod nekih govornika, gdje se točno javlja tako dalje, to bi trebalo istražiti, ali to je neka fenomen koji se u Zagrebu javlja. Ne kod svih govornika, ali kod mnogih govornika. Obezvučenje na kraju riječi, dakle to je ono što prije bilo redovno kod svih govornika, danas uglavnom kod nekih govornika srednje i starije dobi, kod mlađih rijeđe, ovdje je čak bilo i kod nekih mlađih. Imate recimo ovog umjesto ovog, s kim god umjesto s kim god, naprijed umjesto naprijed, mok umjesto mog, bez umjesto bez. Obezvučenje v u sredini riječi novce umjesto novce, savka umjesto savka, pravcu umjesto pravcu. Rijetko, ali bilo recimo dve umjesto dvije, dakle to je neka zagrebački kajkavski odraz jalta ekavski. Onda tipično opet za kajkavski, pa onda je zagrebački vidli, vidlo umjesto vidjeli, vidjelo, dakle vrlo često. Velika umjesto velika, dakle to je neka zagrebačka sinkopa. Pa onda isto što je malo, recimo
dakle to je u ovom najstarijem zagrebačkom se kaže leto, ali kad se već primi štokavska godina, to se često u Zagrebu, to je isto više kod nekakvih sredovječnih govornika, ovo i se izgubi pa se kaže godinu godina umjesto ovoga, dakle i se izgubi, dakle isto potvrđeno kod više govornika, dakle to je nešto, ove stvari uglavnom prolaze ispod nekakve javne razine svijesti, dakle tu ljudi ne opažaju da govore, niti, mislim to niti se gledatelji bune da je ovaj izgovori drugačije, ono i to ne valja, niti je govornik primijetio da je rekao nešto neobično. Dakle to uglavnom sve prolazi ispod neke javne razine svijesti. Ili recimo onako umjesto onako, nemreš umjesto... Dakle, to se isto više puta javilo, jel umjesto jer, dakle isto vrlo često, dakle to se misli često da samo djeca govore, nije možda da govore, dakle i odrasli ljudi, prvi rođenčeve 6. pa govore, dakle to isto nije samo za Zagreb tipično. Morfološki isto recimo genitiv bivi sa ovim genitivom na i, dakle to je novija, dakle to je inovacija morfološka, dobimo umjesto dobiju, toga je manje. I naravno opće kolokvijalne pojave koje se ne javljaju samo u Zagrebu, nego općenito u govornom hrvatskom. Trebamo umjesto trebamo, gledajte umjesto gledajte, redatelji umjesto redatelji, vidite umjesto vidite, nekako umjesto nekako, nemamo umjesto nemamo. Dakle, ispadanje suglasnika u intervokalnom položaju, dakle između vokala. Takozvani krnji infinitiv, dakle infinitiv na t tipa radit, napravit, reć, umjesto raditi, napraviti, reć, dakle miješa se naravno, ljudi govore i radit, ali ima dosta, to je uobičajeno sve govornika, dakle to niko ne primjećuje, čak i ovi koji se žale da ljudi dobro ne govore i tako dalje. U principu te stvari, tipa skraćeni infinitiv i tako, to ne primjećuje, dakle to je nešto jako uobičajeno. Ili recimo šta umjesto što. Uglavnom govore što ili šta, dakle šta je uobičajeno i za govorni jezik u Zagrebu i općenito. Jedna govornica čak je rekla 11 puta i kaj u raznim izvedenicama, ali samo jedna od njih 16. Dakle, to ipak neće se upotrebljavati u ovakvim emisijama, ovo je inače informativna emisija, dakle to još povećava formalnost. Da je neka zabavna emisija, tu onda nema toliko pritisak, zabavna emisija, možete govoriti kako god hoćete, informativnoj je kao malo veći pritisak da govorite više standardno. Šta se onda tu radi? Dakle, tu onda radite jednostavno popis, dakle, gledate šta govore i bilježite oblike sa zagrebačkim naglasom, tipa doživljavate, govorim, ili sa standardnim mjestom naglaska tipa preuzeo, naškoditi, umirao, tumačilo i tako dalje. I onda ih jednostavno zbrajate da se vidi koliko toga ima i dobivate onda rezultate. Tipa Zoran Milanović od 66. imao je 65 oblika sa zagrebačkim mjestom naglaska, 111 sa standardnim, od ukupno 186 oblika, ispada ima 63,07% standardnog mjesta naglaska. E sad, prije što prijeđemo na te rezultate, treba reći da određivanje zagrebačkog mjesta naglaska nije baš toliko jednostavno, jer je zagrebački naglasak je dosta u velikoj fluktuaciji, odnosno nije isti kao što je bio prije 50 godina, u mnogim primjerima nekad zbog nekih unutrašnjih zagrebačkih sistemskih tendencija, ali uglavnom pod utjecajem novoštokavskog, koji se govori od novoštokavaca u Zagrebu i pod pritiskom standardnog mjesta naglaska, se naglasak pomiče ulijevo, tako da imate danas imate dosta tih dubleta, gdje naglasak može biti i na dva sloga. Tipa može biti i ne moraš i ne moraš. Sad to ovisi, neki govornici će reći samo ne moraš, neki će reći samo ne moraš, neki će govoriti jedno i drugo. To bi se moglo istražiti vjerojatno i naravno da neki najstariji govornici od 80 godina govori slučajno ne moraš, ovi između će govoriti jedno i drugo, neki će najmlađi će vjerojatno govoriti samo ne moraš i tako dalje. Međutim, tu dosta se tih situacija se pomak, kod dosta primjera se pomak dogodio i onda to se ne može, kada se takav
naglasak sa tim mlađim zagrebačkim naglaskom čuje, dakle to se ne može računati kao standard, kao standardni naglasak, nego to je već nešto što je ušlo pod utjecaj standardnog štokholmskog, ali već ušlo i u nekakav spontani zagrebački, dakle to nisam računao kao standardno, odnosno zagrebačko. To je, ako je mjesto zagrebačko, recimo ne moraš sam računao kao da je zagrebački naglasak, ali ovaj ne moraš, nisam računao kao standardno mjesto naglaska, kao standardno mjesto naglaska, se to u Zagrebu može i, jer možeš i na ulici to čuti kao običan zagrebački oblik. Dakle, tu se te dvostrukosti pomoći se dogodili kod ovih nekih modalnih ili polumodalnih glagola u prezentu, recimo ne moraš, ne moraš, ne treba, ne treba, ne valja, ne valja, ne voliš, ne voliš, ne bude, ne bude. Uglavnom je to utjecaj štokholmskog, nije baš uvijek recimo u ovome ne bude mogu utjecati ovaj zagrebački nebu koji je izvorni oblik jer je tu jednostavno pa se onda pomiče. Onda kod prezenata glagola nastanem, stajem, stojim, utjecaj štokholmskog nešto moglo biti unutrašnje zagrebačko, isto dakle prestanem, prestanem, nastane, nastane, prestajem, prestajem, nestaja, nestajala, postoji, postoji. Tu je recimo kod tih glagola, kod mlađih ljudi, ovo tu prestanem, nastanem, dakle to će biti već puno rijeđe. Kod nekih infinitiva tipa pomoći, pomoći, izbjeći, izbjeći i tako dalje. Kod glagola nauvati nekih, dakle djelovati, djelovati, negodovati, negodovati, školovati, školovati, savjetovati, savjetovati, sudjelovati, sudjelovati, to su često neki knjiški glagoli. Dakle, nekav tradicionalni zagrebački ima ujednačen mjesto naglaske na ovome ovati, za razliku od štokholmskog koji tu ima nekima je na početku, nekima tipa kupovati je tamo, a recimo radovati je na početku. U Zagrebu je bilo ujednačeno dakle, kupovati, radovati, ako radovati vagi nije baš neko tradicionalno tu riječ zagrebačka, ali sad se javlja i naglasak na početku. Ili recimo lopata, lopata, košara, košara, peščenica, peščenica, uspinjača, uspinjača, pivovara, pivovara. Recimo meni je bilo normalno u centru Zagreba da se govori, svi su govorili uspinjača, susreo sam više govornika iz Novog Zagreba koji su čudili kao kako uspinjača nikad čuo. Oni govore samo uspinjača. Tu naravno postoji dosta razlika, neki govore jedno i drugo, kako koji primjer. Neki govore samo stariji oblik, neki samo mlađi, neki govore oba, pa ovisno kako u kojem kontekstu, ali to znači nije moglo brojiti. Nije se moglo brojiti, ako neki kažu uspinjača, nije se moglo brojiti kao standardni oblik, kad i mnogi Zagrebčani koji govore zagrebački, rođeni u Zagrebu, tako govore. Ili recimo nekakvim riječima koje su ovako isto više knjiške, koje se uglavnom u nekim standardnim kontekstima upotrebljavaju, tipa istraživački, umjesto istraživački, određeni kao pridjev, umjesto određeni, okrugli stol umjesto okrugli stol, tu se može isto jedno i drugo čuti, ali s obzirom da su to neke riječi koje se javljaju u standardnim kontekstima, jer nećete baš na placu o okruglom stolu razgovarati, onda to ima i, to može biti to standardno mjesto naglaska. Dakle, o tome treba voditi računa, to nije toliko jednostavno kao što izgleda. Dakle, to nisam siguran kako bi to mogao neki da je onaj Magner, Amerikanac koji istraživao, on je recimo, kad je objašnjavao nešto naglaska i tu se pobrkao, jer nije baš sve razumio. Nisam baš siguran da bi to Amerikanac bez nekog dužeg studiranja mogo tek tako znati. Sad, koji su glavni tipovi prilagođavanja standardu? 4 su glavna tipa, dakle kod glagola, općenito, dakle glagoli koji imaju nekakav naglasak na osnovi, uglavnom i u Zagrebu na osnovi ujednačen naglasak uz neke iznimke. Tu se onda pomiče naglasak u aproksimaciji standarda, dakle tu imate prvo izvaditi dakle, zagrebački naglasak, izvadite dakle, zagrebačka aproksimacija standardnog naglaska, a u Zagrebu imate novoštokholmski standardni naglasak, dakle izvaditi. Dakle, izvaditi, unosim, povukla, podijeljen, izvođenje, izvođenje. U nječnim prezentima se zna naglasak pomisliti pa ne čuje, ne čuje. Ne mislim, ne vjerujem i tako dalje. Dakle, tu se isto zna kada se govori formalno, tu se zna pomicati naglasak. To je nešto riječi, dakle, kod ovih glagola je to češće nego kod tih nječnih prezenata. Pa onda u riječima, to su uglavnom imenici, mogu biti pridjevi i prilozi, dakle oksitone, paroksitone, naglasak na kraju ili na drugom slogu, na drugom od kraja. Tipa dijalog, čuvar, reforma, ujutro.
i možda najrijeđe, ali ipak javlja se kod govornika i to čak kod onih koji nemaju ništa moštokavsko u familiji, dakle kombinacija prijedloga i zamjenica, dakle za mene i sl. I to su konačno rezultati. Dakle, tu imate svih 16 govornika, 8 muških, 8 žena, dakle poznata imena. I imate gore rekordera Josipovića, koji kako i priliči jednom ozbiljnom kompozitoru, sveučilišnom profesoru, bivšem predsjedniku, ima čak u 82,30% slučajeva ima standardno mjesto naglaska, dakle on je tu ekstrem u ovome, što se tiče tog standardnog mjesta naglaska. Uglavnom, nestandardno mjesto naglaska ima uglavnom kod nekih posuđenica, što bi se moglo čak i u štokavskom, kod novoštokavaca proći, tako da on je tu po mjestu naglaska je prilično standardan. I onda se spuštamo, dakle, bivši premijer isto ima 63,07. Onda imamo Jokića koji je znanstvenik na institutu 60%, redatelj Grlić 52%, glumica, redateljica, ne znam svašta šta već jeste, Vitomira Lončar 43%, redateljica Ivona Juka 30%, Ivan Tepeš, bivši političar 27%, odvjetnica Jadranka Sloković 25%, Vesna Pusić, naša kolegica s faksa i političarka 20%, Željka Markić, koju ne treba predstaviti 18%, kolegica s faksa i pjevačica i prevoditeljica Mirela Prisvac 12%, odvjetnik Hanžeković 10%, Milana Vuković-Runjić, pisateljica, isto valjda filozofski završila 6%, bivša političarka Mirela Holy 0,49%, ona je u cijeloj emisiji rekla samo ne daje, umjesto ne daje. Ono je bilo zagrebačko. I na kraju imamo dva redatelja, Dario Jurićan, to je onaj koji je snimio sad onaj film o Todoriću, i Ivan Bonavites koji je snimio neki film o ustašama i partizanima. Dakle, njih dvojica imaju 0%, oni su imali skroz zagrebačko mjesto naglaska. Dakle, imate varijaciju od 0 do 8 do 82,3%. Dakle, dosta velika varijacija. Nije toliko nelogično će neki redatelji koji su kao cool iz kvarta nešto da će imati zagrebačko mjesto naglaska, a ili skladatelji, bivši predsjednik, sveučilišni profesor, dakle, da će imati 82%, iako je dosta ekstremna razlika. Statistike, dakle, prosječno svi su 28,29%, dakle, otprilike 30% u 30% slučajeva se ljudi prilagođavaju na standard, dakle recimo svaka treća riječ će biti izgovorena sa standardnim mjestom naglaska, to znači vrijedi za obrazovane, u prosjeku za obrazovane Zagrepčane, više ili srednje klase. Sad kako bi govorio neko sa osnovnom školom iz nekakve niže radničke klase, dakle to vjerojatno ne bi govorio tako standardno. Prosječno sve sam uklonio ove ekstreme, dakle ove koji su imali 0 i Josipovića koji ima 80, ali nije se promijenila, dakle razlika je nikakva, dakle 28,6%, dakle ništa se ne mijenja, dakle to što su oni, što je više, što oni nemaju ništa, dakle ništa zapravo ne mijenja. Po spolu, muški su prosječno imali 37,01 bez ekstrema, dakle bez ovih Josipovića, koji ima 0,276, dakle isto se ništa ne mijenja. Žene imaju 19,57%. Dakle, žene bitno manje od muškaraca. Dakle, žene 20%, muški skoro 40%. Zašto muški govore standardnije od žena? Ne znam. Dakle, to ne mogu objasniti. Inače, u sociolingvistici žene govore standardnije, ne baš u ovakvim slučajevima, ali žene obično teže tom prestižnijem izgovoru. Očito ne i zagrebačke žene. Može treba vidjeti odakle su im roditelji. Vratit ću se na. Kaj mali je uzorak? Vratit ću se na. Dakle, uzorak nije velik, dakle u sociolingvističkim istraživanjima se uzima više ljudi. Međutim, dakle, ako istražujete, recimo, idete baš snimati ljude po, kako govore normalno, dakle na, ne znam, gradove velike tipa, tu se može oko 100 ljudi više se može snimati.
Međutim, ovdje nije zapravo toliki uzorak jer je u Zagrebu znači 400.000 ljudi. Od toga je 30% je visoko obrazovano, dakle to je još nekih 100 i nešto tisuća ljudi. I od toga zapravo što uzmete ove koji idu na TV, dakle ovo je nije toliko mali uzorak, dakle iako nije slično opće istraživanje kao da obuhvati sad 100 ljudi i ne može se, jednostavno nema toliko da se može muški, žene i tako dalje iz iste godine, dakle nema ih dovoljno. Međutim, ako gledate znači, neke visoko obrazovane govornike iz Zagreba koji govore javno na televiziji ovakvim emisijama, dakle to je zapravo da u tom smislu je zapravo solidan uzorak. Ne mislim da bi se na većem broju govornika da bi se promijenio bitno rezultat. Govor znači roditelja svakako bi mogao utjecati, to je zato što vidimo kod ovih prva četvorica imaju sigurno novoštokavce među roditeljima, dakle to se zna. Malo su poznati i tako dalje. Za neke ove druge ne možemo znati, dakle za neke znam da imaju, za neke znam da nemaju, ali sigurno utječe. Međutim, ne nužno recimo najvjerojatnije da ovi koji jesu niže nemaju novoštokavce među roditeljima, ali recimo Vitomira Lončar koji govori peta, koji ima 43%, njemu nisu roditelji, nema novoštokavaca među roditeljima, ni Tepeš isto, njemu se čak u emisiji čuje kako mama govori, dakle mama govori nek hardcore zagrebački stari, on ima 27%, a recimo ispod njega je ova Jadranka Sloković koja je mama iz Dalmacije, a koja ima manje od njega. Dakle, nije to baš nužno uvijek presudan utjecaj, ali je, znači Josipović nije slučajno prvi, osim svega ovoga profesor, predsjednik i tako dalje. On je jedini govornik koji čak, nekad mu se malo čuje čak i vrlo rijetko, ali čak mu se čuje nekad i kratko uzlazan i tako neki novoštokavski ton, vrlo rijetko, ali sigurno to ima i tekako veze s tim što smo roditelji dole iz Baške Vode. I Milanović je isto, otac mu je iz okolice Sinja, ne znam dakle mu je mama. Dakle, to sigurno utječe, međutim, njih se ne može odbiti kao govornike zagrebačkog, dakle to je jednostavno varijabla koja na to utječe, a koju je teško zapravo provjeriti, jer čak i kad znate pouzdano odakle je netko, a ne možete sve saznati, osim da ih sad zovete pa pitate i tako dalje, to nije neka luda opcija, ne možete zapravo kako su oni govorili. Dakle, možete imati primjere tipa, Praća Granić, političara koji su obojica isto mislim iz Baške Vode, a koji govore isto zapravo imaju zagrebački naglasak. Dakle, to ako neko od nekud, dakle, nije sad je pitanje kako su oni kući s djecom govorili, kako je neko kod dijete govori, recimo Sipović je mogu govoriti štokavski kod dijete, pa je mogu početi zagrebački govoriti kad je krenuo u školu, pa onda kad je postao sveučilišni profesor je mogu skuti, aha, pa meni je zgodno kako moji starci govore, to je kao standard, pa se malo vratiti na to. Kako govori kući, znači to je nemoguće zapravo provjeriti. Dakle, to bi bilo neko istraživanje koje je jednostavno prekompleksno. I ne možete uostalom ni pitati, a kako su tvoji starci govorili kad si ti bio mali, kako si ti govorili, to niko ne zna, osim ako nemate neku snimku dužu slučajno. Dakle, to se ne može, znači ljudi s vremenom mijenjaju kako govore i tako dalje, dakle to je zapravo vrlo teško provjeriti, ali sigurno se vidi po ovih par primjera, dakle ne može se pa statistički pokazati, ali nije sigurno slučajno što su ova prva četvorica da imaju novoštokavce roditelji, dakle to sigurno utječe, jer je tako je puno lakše to aproksimirati. Zanimljivo je da nije bilo ovih hiperkorekcije, su bile samo, nisam to stavio, samo su bila 4 primjera hiperkorekcije. Dakle, ono što se inače kod novinara se često događa, čini se da ovi ljudi, da ovako ovi govornici kad pomiču naglasak, da biraju one primjere za koje znaju da u standardima drugi. Dakle, neće bez veze sad nešto za što nisu sigurni, znaju da je dijalog, znaju da je nalaziti, znaju da je napraviti i tako dalje, to onda promijene, ali tamo gdje nisu sigurni to neće dirati, nego će ostati zagrebačko. Dakle, vrlo malo hiperkorekcije, skoro pa da i nema. To je dosta zanimljivo, dok je vjerojatno kod ovih novinara koji forsiraju, pokušavaju da potpuno govoriti standardno, onda se malo preforsiraju pa onda ima više tih hiperkorekcija. Čini se da razlika kod političara i nepolitičara, naime, političari prosječno imaju 38,76% standardnih mjesta naglaska,
ne političari 23,5. Dakle, u nekim tim, dakle, političari bi mogli imati nekakvu tendenciju da govore standardnije i po dobi se isto vidi, dakle, ove se statistike shvatite provizorno, jer, dakle, bilo bi naravno trebalo biti, bilo bi zgodnije kad bilo više govornika i tako dalje, ali mislim da se ne bi bitno mijenjali, iako naravno može se provjeriti na većem broju ispitanika. Razlike se vide i po dobi, do 55. koji su rođeni 27%, onda 55. do 69. 51%, ako bacite ove ekstreme, dakle Josipovića makar 41%, do 69. sve skupa 39%, a od 70. 17%, bez ovih koji su najekstremniji, koji nemaju ništa, 22%, dakle vidi se jasna razlika. I neki ti provizorni zaključci istraživanja koji se već mogu prema korpusu koji je takav kakav jest. Ono što se mogu zaključiti je da standardni naglasak ima prestiž. Dakle, moji su nekakvi skromni ciljevi, zapravo nisu bili da sad uslovim tu kako govore žene, kako govore muški i tako dalje, jer nije baš heterogen korpus, ne može biti i ne može se jednostavno dobiti misli toliki broj, dakle to bi trebalo uzeti iz 10 sezona da nađete, šta znam, 50 Zagrepčana, jednako muških i ženskih, dakle, a to onda već predugo vremensko razdoblje, dakle, ne može se, dakle, ograničeno je, samo svoj naravi, ali ja sam zapravo htio vidjeti, jer toga u našoj literaturi nije bilo, dakle, koliko takvog prebacivanja postoji, to je aproksimiranje standardnog mjesta naglaska, u kojim se slučajevima javlja i koliki su to uopće postupci kod nekih govornika. Dakle, to ovako ja sam nagađao, recimo to može oko 30%, a to je bilo moje nagađanje. Vi ne možete ako samo slušate kako neko govori, ni sad primetite da on kaže nekad napravite, nekad napraviti, ali to ne možete nagađati samo koliko takvih govornika ima. I htio sam vidjeti, dakle, ima li oni koji uopće ne prebacuju, ima li oni koji jako puno to mijenjaju, koliko je nekakav prosjek, dakle, čisto da vidim kao neko početno istraživanje, da vidim da se nešto malo o tom fenomenu shvatno, jer inače se ništa nije, ja sam to napisao u par nekih radova da se taj fenomen javlja, nisam kod nikog drugog čak ni vidio da se to javlja, nego svi drugi glume da ljudi nauče mnoštvo okvarskih govoriti, dakle pretvaraju se da je nešto što ne može biti. Dakle, oko 30% je opći postotak prilagodbe. Provizorno, dakle, čini se da muški govori iz nekog razloga formalnije. To može biti zato što su ova četvorica gore baš imaju mnoštvo okvarske roditelje, dakle to bi moglo biti. Mislim, ja sam ih nasumično izabirao, dakle to je, nisam birao baš ovoga, dakle to je bilo potpuno slučajno. Ali može biti da nije to, jer imamo i obrnutih primjera. Političari čini se govore formalnije, na ovom uzorku, što ima nekog smisla, dakle to nije neobično, dakle oni se pokušavaju svima svijeti, govoriti formalno i tako dalje, dok ovi neki redatelji i tako dalje pisci, oni nemaju te potrebe, nego njima je fora zvučati cool i tako, dakle to je nešto što se čini vrlo razumno. I to da mlađa generacija govori manje formalno, da ima manje standardnog naglaska, dakle to isto nije nešto neobično. Doduše to može biti isto age grading, dakle može biti da će ovi mlađi, ako baš stalno nastupaju u javnosti, da će onda za 30 godina će malo više naučit će govoriti formalnije, dakle to je sad pitanje, to ne možemo znati. To se ne može ovako a priori znati. I na kraju nedostižni standard, dakle to je zapravo ono, nisu me zapravo statistike toliko zanimale, nego sam koncept ovog nedostižnog standarda. Šta bi to zapravo bilo? Dakle, to je kada u standardnom dijalektu postoji neka karakteristika koju zapravo određeni broj govornika ne može ni teoretski naučiti, nego se ta standardna karakteristika se aproksimira, dakle nekako se približava, dakle ovako, mjestom naglaska, ali znači ne možemo očekivati, dakle to jednostavno nije ni teorijski moguće, da će ne novoštokavci govoriti punim novoštokovskim naglasom kad govore standardom, nego će se ovako, ako neko iz Zagreba, vrlo slično za Rijeku, Pulu
šta znam, Varaždin i tako dalje. Ja sam uzeo Zagreb zato da jer može biti da je različito za Rijeku, Varaždin, Pulu, jer može biti manje, u Zagrebu jako puno novoštokavaca, pa onda i to utječe. Tamo gdje nema možda, dakle ne bi bilo relevantno da sam uzimao iz različitih mjesta. Dakle, to je taj nedostižna standardna norma, nešto što je formalno propisano u gramatikama. Dakle, kao novoštokavski tonski naglasak. Međutim, što velik broj govornika zapravo ne može u potpunosti tako naučiti, jednostavno nije moguće, nego komentar prema potrebama više ili manje aproksimira, vidjeli smo neki uopće, to ne rade njih manjina, ali ovi ostali variraju od 0,49 do 82,3%. Dakle, ja sam zapravo htio vidjeti koliko, dakle ima li oni koji uopće nemaju i koliko ovi koji imaju, koliko se to javlja. Ovo su tu statistike muški i ženske, dakle kažem da je provizor, trebalo bi provjeriti na većem broju ispitanika, iako kažem bilo bi jako ne može se, nisam siguran baš da se s televizijskim materijalom to može, jednostavno nema dovoljno građa za to. Taj koncept nedostižnog standarda nije ništa zapravo neobično, dakle to nije nešto što je tipično samo za Hrvatski, to je jednostavno posljedica naravi akcenatskih sistema u našim organskim govorima, dakle vi ne možete tu kad imate toliki broj različitih naglasnih sustava, vi ne možete tu smisliti nešto što će biti jednostavno svima naučiti, dakle to ne može biti kao u engleskom, da neko s Juga Amerike kaže police, pa da onda samo ako hoće govoriti standardno treba naučiti da je to police, mislim, nije tako jednostavno, ili u ruskom da umjesto, ne znam, zvanjit kaže zvonit i tako, dakle to nije tako jednostavno, da imate par primjera gdje morate pomaknuti naglasak. Dakle, ovo je kompliciranije, jednostavno ne možete sve te tonove za naglasne dužine, dakle to se ne može naučiti, ali to nije nešto iznimno samo za Hrvatsku, dakle i druge zemlje, drugi standardni dijalekti koji imaju sličnu situaciju na terenu, vrlo je slično, dakle imate primjer recimo Litve gdje se u glavnom gradu Vilniusu isto je dinamički naglasak, dok inače ima litvatonski naglasak, dakle govornici iz Vilniusa koji kad govore standardno mislim, čak i ako su profesionalni lingvisti koji se bave akcentologijom uglavnom, ne govore u standardu tonskim naglaskom. Ili u Vijetnamu kad imate Hanoi koji je glavni grad koji ima više tonova nego Ho Chi Minh na jugu, ljudi iz Saigona neće sad da govore standardom, neće sad još 2 tona ubacivati, jer je to prekomplicirano, dakle to nije nešto se realno može ostvariti. Ili recimo šta ja znam, imate primjer Ujgura sa zapada Kine koji kad govore mandarinski, neće sad oni će zapravo govoriti mandarinski bez tonova, mora se to isto razumjeti, dakle kako oni govore turkijskim, ne tonskim jezikom, dakle to baš ne mogu to tako naučiti. Ili recimo imate primjer Japana, gdje je standardni naglasak je tokijski, dakle kako se govori u Tokiju. Ako imate čak i profesore, dakle oni ako imate neke spikere i tako dalje koji su iz Tokija, oni se uzmeju kao neki uzorni pod navodnicima standard. Ako imate profesore japanskog, recimo iz Tokija, iz Kyota, Osake i tako dalje, oni će vam sami reći, pa ja ne znam, mislim, oni isto u rječnicima pišu tokijski naglasak, tako govore i spikeri na nacionalnoj TV i slično, ali čak i profesori japanskog to ne znaju, ako nisu iz Tokija, ne znaju tako govoriti. Dakle, to nije ništa neobično, nego to je nedostižni standard, ono što se piše u gramatikama, službeno je tako i sad neki najprofesionalniji govornici to nauče, čak ako nije organski, više ili manje, a ovi drugi se prilagođavaju više ili manje koliko mogu, jer je to jednostavno takav fenomen da nije nešto što se očekuje ako imate morfologiju, pa se očekuje, dakle tu će se vjerojatno svaki govornik iz Zagreba, da sad to ovisi, ali nije teško naučiti da je ideju dijalektalno, da je idu standardno, ali sad da se u standardu idu izgovara sa kratko uzaznim ili kratko silaznim i dužinom iza, to već i još to tako znati izgovarati i tako za sve riječi i oblike, dakle to baš ne ide. To je bilo to. Hvala lijepo na izlaganju, možemo s pitanjima, komentarima. Ja sam
mogu bi jedno pitanje. Znači, ja sam jučer slušao nekoga političara Bernardić iz SDP-a, koji je nešto govorio na televiziji, rekao je, baš sam zapisao, rekao je da olakšamo, u jednoj te istoj rečenici je oscilirao, tap, ili recimo, rekao je, ne znam, reforma, i odmah sljedeća rečenica razgovara i slično. Tako da, kao da u glavi mu baš nije, kad bi se koncentrirao možda bi, ne znam, baš tako nećemo, kad se koncentrira onda to je, a kad se koncentrira na odgovaranje pitanja možda onda više zagrebački. Ili recimo sam snimio... Ne, mislim da je to točno ovo što sam... Dakle, takve su ovi svi koje sam ja tu kao primjere naveo. Dakle, svi tako govore. Dakle, niko nema da je... Evo, Josipović to najbliže, da to je kod njega zato što ima novoštokovce roditelji, pa je on to nekako povezao, jer govor mu je opet velik dio. Mislim, recimo, i sadašnja predsjednica, iako je zapravo čakav, kao ona isto dosta afektira, govori kao jako pazi, mislim, nije to, ali on je isto, kod nje bi isto vjerojatno bio visok postotak, iako čak nema, ja mislim, novoštokavaca u obitelji, ali to je ta nedostižnost, to je taj koncept nedostižnosti, da tu ona malo se prilagoda, recimo 30% slučajeva se prilagoda, ali uvijek je nedosljedno. Dakle, nikad neće biti, pa i u istoj rečenici onda ima jedno i drugo. I snimio sam profesora Matasovića koji je bio tu prošli tjedan, on je dosta obrazovan i zna nešto o jeziku, u jednom rečenici izgleda i onda 5 sekundi kasnije izgleda. I tako, sad prebacivanje u isto riječi. Tako govore obrazovani govornici iz Zagreba, to jednostavno takva je praksa, dakle to nije, mislim, to je besmisleno i vrijednosno prosuđivati, dakle to je jednostavno tako se govori standardom u Zagrebu. Da, ali zanimljivo je da jednu te istu riječ u istom govoru, čak rečenicu, tako različito se naglašava već. Pa to je imao isto tako. I govora čuli smo i Matu, imao i računao udaljeno 2-3 riječi i... Ne, ali to je štokovska varijacija. Da, i govor. Računao, pa kad se stegne, onda se pomogne u računu. To je u štokovskom postoju. Da, ali ono... Isto kupovao, dakle to je... Ali to nije ista stvar, to nije prebacivanje zbog standarda, nego su to akcionarske varijante koje postoje u štokovskom. Akcionarski sustav se inače takav kakav jest, ali recimo u nečemu što je u nedostižnom standardu koji se stvara, to su naglasci koji idu zaista skroz na lijevo, to su filozofski fakultet i medicinski slučaj i tako dalje. To je opet treća stvar. Je. To je promjena, to se i to događa u Zagrebu. Ali nije filozofija... Ne, to se događa kod pridjeva na ski. I u štokavskom i u zagrebačkom, dakle da ti naglasci koji bio tipa ekonomski, filozofski, medicinski, on se pomeće naprijed, ili fakultetski, tako dalje. Dakle, ali to je tendencija koja postoji i u štokavskom, i u standardu, i u zagrebačkom. Dakle, da se u pridjevima na ski, naglasak ide na početak. Ali to znači nevezano, sad, je to utjecaj, je to iz štokavskog došlo u Zagreb, može biti, ali u Zagrebu je to već... U Zagrebu je to interna tendencija, recimo u Zagrebu se kaže... U Zagrebu se kaže recimo fakultetski, ja nisam baš to da štokavci kažu fakultetski, pa tu se ne pomoće, iako ima ekonomski, ali recimo fakultetski će biti fakultetski u štokavskom, a u Zagrebu se mlađi govore fakultetski. I ovo što jesi spomenuo, zapravo drugi gradovi, Varaždin, Čakovec, ja dodajem sad Pula, Rijeka, zaista Karlovac, zaista je ovakav sustav. Sustav koji je malo razmarušen, ali jest. Više manje isti, samo njih nisam uzimao u obzir zato što bi moglo biti različito, jer je pitanje, u Zagrebu ima jako puno novoštokavaca, pa onda kad neko iz Zagreba hoće govoriti standardni, on ima, ne znam, susjeda iz Splita kojeg čuje kako on izgovara, pa me lakše prevati, dok u Varaždinu ili Puli možda ih nema, ili Rijeci recimo možda nema toliko puno, pa nemate tog inodijalektalnog uzor da možete to ponašati, pa bi moglo biti, mislim da ne bi bilo metodološki korektno da ih se miješa, nego bi trebalo bi ih posebno gledati. Zanimljivo. Jednostavno, dinamika je drugačija u različitim gradovima. Ovo su emisije koje su ipak uživo i tako ljudi se zaista trude, ali je sigurno da bi se u radijskim emisijama našlo ovo isto što nalaziš. Dakle, u onima koji su snimljene. Ne, dakle, u njima, ne u ovima uživo isto, nego baš u snimljenim emisijama sigurno bi se to... Mislim da bi se sigurno vidjelo razlika recimo ovih informativnih i ovih nekakvih
kako se zove, zabavnog programa, dakle tu bi mogla biti isto velika razlika, jer je ovo informativni program i ipak kao, to se mora paziti, ali već... Imam još jedno malo... neko bio. Ja sam rekao, ja sam samo htjela reći da kao jedna sredovječna Zagrepčanka treće generacije, i kao jezikoslovac koji se vrti u glavi dok govori i razmišlja o tome, evo sad sam ja govori, razmišlja i to je prvo je bilo neaproksimativni, onda je bio pravi zagrebački i tako ja osjećam kod sebe da svako toliko mi dođe dosta i samo sebi vidim da to više nisam ja i onda uđem opet natrag u svoj zagrebački i sjećam se jedanput kad sam bila davnih dana u nekoj emisiji u vezi sa hrvatskom kulturom i djeca su me moja gledala i pitala su, mama, kako si ti to govorila? Da, jednostavno osjećate u sebi da, ne znam, jednostavno dođe do nekog pomaka koji vam valjda dođe dosta bliže. Ne, ali to dolazi automatski, ja znam da čak Zagrebčani koji meni se recimo rugaju da sad ti govoriš kapetan i onda počnu čitati i onda kažu, čitaju ovo i kaže kapetan kaže, kad čitaju dođe im tako automatski. I recimo ja sam u emisijama za djecu, neka djeca tipa prvi, drugi, osnovni iz Zagreba, govore zapravo na TV-u nešto čitaju, isto imaju štokavsko mjesto naglaska ovako, dakle nekad da, nekad ne. Tako da čini se da to počinje dosta rano zapravo. Jedan zgodan primjer tog miješanog zagrebačkog su Smogovci. Baš sad sa unukom gledam te emisije i tu se baš dobro vidi kako ima tih različitih zagrebačkih. Pa si pogledajte. Gledao sam, ali ne. Ono što je meni osobno najsmiješnije, ono što bode uši, ne oči, bode uši, su hiperkorekcije. A najizvještačenije djeluju upravo u trenucima kad ih izgovaraju službeni nekakvi spikeri u službenim, formalnim, apsolutno formalnim situacijama. Ja sad ne mogu primjera sjetiti, ali svaki put kad čuješ na televiziji spikera za kojeg vidiš da pokušava dostići standard i kad onda počne hiperkorekciju na mjestu, gdje bi onda bilo najnormalnije neko stavi onda kak je, po zagrebački, ili neka kaže uistinu standardno, ali tamo gdje treba. Jer ta hiperkorekcija nije ništa drugo nego pokušaj da standard primijeni na mjestima gdje mu nema mjesta. A tu onda je odgovornost tih raznih, imaju službe, da zagovorite na televiziji. Da, mislim da to spikeri to zapravo, spikeri neće tako, mislim da oni tu njih istreniraju, nego to novinari. Novinari valjda, oni misle da bi trebali skroz, ali ne znaju dovoljno dobro, pa se onda forsiraju, dok ovi recimo govornici koji dođu koji nisu profesionalni, oni dakle ne forsiraju, dakle oni ga promijene da bi to zvučilo standardnije, ali ne forsiraju, nego ono što ne znaju to neće mijenjati. Dakle, recimo svi znaju, najčešće se govori recimo glagol napraviti, tu valjda svi znaju da je književno kao napraviti, tu ga svi promijene, napravi, ali neće ove druge koje ne znaju, to neće dirati. Tako da ovdje mene baš, ja nisam očekivao da će biti tako malo hiperkorekcije, dakle ovdje je hiperkorekcija, znači 16 sati govora, 4 hiperkorekcije, od čega su 3 bile dosta čudne, tako da nisam baš dosta je to mi recimo bilo zanimljivo. Ja sam imao jedno, još sam htio reći do kraja, ako se ne varam od svih onih snimki, samo jedna govornica je govorila ne mreš ili tako ne, više bilo ih je. Dobro, ali ne mrem je bilo... Baš Kaj, ne mrem i to... Kaj je bila samo jedna, to je bila ova pjevačica. Da. A ne mrem je bilo 3. I zanimljivo je na toj snimci, Nedjeljom u 2, dolje idu oni SMS poruke gledatelja i prva poruka je bila ti si akademski obrazovana osoba, ne bi smjela govoriti Kaj, ne mrem na televiziji. To je prva poruka toga, to je ono što ljudima... A ovo, nevjerojatno to zapravo neki i ne čuju, ili ne znam, mislim, zašto ljudima ovo ne smeta, a recimo Kaj im smeta? Pa ima, neke stvari su iznad razine svijesti, dakle ono što primjećuje, neke stvari su jednostavno, ovo tu recimo ovo sa ovim gubljenjem ovih suglasnika, to niko, tipa nemam, vidite, tako to niko ne primjećuje. Iako je to vrlo rijetko. Kao što prosječan slušatelj
radio ili gledate televizije, ne primjećuje dalmatinsku intonaciju rečenice. Vjernost. Jednostavno ne primjećuju. To im se ne čini nešto neobično, to im se ne čini na razini jednoga kaj ili nečega slično. Ne znam, moja kćer je prije 2 dana gledala na televiziji iz Splita, neku dječju emisiju, ja pitala tata, jer oni govore engleski. To je zvučno totalno ono, šta je to sad? Uz priču o naučljivosti, odnosno nedostatnosti standarda, baš je bilo istraživanje neko s fonetike, radi na studentima fonetike koji su prošli trening. Ispalo je da oni u načelu nauče mjesto, ali ako nemaju taj ton, zapravo neki, mislim, znaju tu i tamo izgovoriti riječ izolirano, ali spontano, čak i kad su kao znaju da ih neko gleda, nema. Dakle, to je ono... Da, mislim, ima tu iznimaka, ne znam, mislim da je ova profesorica Škarđe, ja mislim da je ona iz Zagreba, nisam sigurno, ili nije, sa fonetike. Čini mi se da je ona iz Zagreba, ali nekakva kajkavka, ona recimo, mislim, ona isto jako afektirano govorila, ona recimo može solidno zagrebački. Ima, mislim, može recimo, Laslo je znao štokavski govorit, Katičić se približava, onda recimo Kovačec se isto približava, dakle on već ima neke polutonove, recimo profesorica Antunović sa švedskog englistike, ona isto može, pa onda profesorica koja se sela Jasna, koja je isto tu iz Vrbovca, dakle ona isto mogla, baš one su recimo kratko uzlazni mogli. Dakle ima tih iznimaka među tim nekim, mislim to su lingvisti sve i među njima onda ima nekih koji to malo bolje shvataju, ali to nije među općom populacijom se to zapravo ne javlja. A sad sam zaboravio šta je bio komentar. Studenti fonetike... A ti fonetičari kako oni rade istraživanja, to neću komentirati, to je posebna priča. Mislim, oni imaju ovu metodologiju dosta problematičnu, tako da baš oko naglasaka, jer ne može se raditi fonetika, ali ne daš ovaj lingvistički dio, a malo im znaš teka taj lingvistički dio, tako da uspoređuju stvari koje se ne mogu uspoređivati i tako, dakle, to sam isto pisao neke Škarićevim istraživanjima koja su dokazivala da se gubi kratko uzlazni, što je potpuno izmišljeno, jer ste svi novoštokavci imaju kratko uzlazni, ali to je problem sa, dakle, ne može se taj fonetički dio bez lingvističkog, bez nekog dijalektološkog dijela, dakle, to ne može funkcionirati, a... Da, recimo zanimljivo je, kad smo već kod fonetike, ovi su bili primjeri sa bilo i pitate. I meni se čini da postoji jedan određeni veći broj govornika koji imaju to naglašene, dakle, vokale, izgovaraju, kako se to zove u fonetici, ono lex. Da. Dakle, i tu mislim da dosta ljudi primjećuje kao, to je, ja mislim, u onome što ljudi, onaj navijački zanimljiv. Da, Dubrava je tako, to je nekakav... Ali ja mislim da to tamo, mislim, to bi trebalo ali mislim da se ju i tako tamo izgovaraju. To se ne proučava, se kod nas ljudi baš s tim gradskim govorima ne bave, ali to je u Zagrebu to kao taj neki navijački, dubravski govor, dakle, da, to je neka... To je stereotip, da. Da, ali bi moguće da to ima neku organsku... A mislim, to je zapravo, a to je problem što se naši fonetičari, recimo, ne postoji istraživanja kako se, na primjer, šta znam, vokali izgovaraju u Zagrebu, Splitu i Osijeku, dakle to, ja ne znam čime se oni bave, ali time se ne bave, tako da imate, ne znam, onom IPIN-om priručniku, dakle, Međunarodna fonetska asocijacija, ono je opis za hrvatski, to je Bože sačeo, prvo su 20% naglasaka su krivo označili, imaju onaj diftong tamo koji ne postoji, imam neke isto vrlo dvojbene primjere. Ne znam, to nije baš, ne znam, mislim, to bi trebalo puno bolje biti nego što je. Nije slabo je sve jako istraženo.